Pobjednici jubilarnog 50. Splitskog festivala Klapa Sveti Florijan i glumac Anto Čedo Martinić snimili su jučer u Splitskom škveru videospot za hit Kako ću joj reći da varim. Atmosferu sa seta donosi vam naš Gordan Vasić. Kako ću joj reći da varim, dok je u kafiću varim. Reci meni moja mala, biliš perski trliš prava. Ni užarenih 47 stupnjeva nije spriječilo prvu vatrogasnu klapu u Hrvata u snimanju spota za neslužbenu himnu Splitskog škvera. Iako su na jubilarni Splitski festival stigli kao outsideri, dobrovoljni vatrogasci iz Žrnovnice pored Splita pomeli su žestoku konkurenciju. Niko od nas nije očekivao da ćemo pobijediti. Ljudi su čak iza, ovi pivači misli da prinosimo zada ove frižidere ili ne znam ja šta kad smo u Trlišima došli. Točna informacija da je bilo i plaćanja misa za vašu pobjedu. Ako je bilo da idem prohoda u Santi Barbari, onda je valjda bilo i ovdje. Ma šalim se, nemam pojma. Mlada klapa, čiji je škverski hit na internetu preslušan preko 200.000 puta, još se navikava na naglo stečenu popularnost. Ljudi traže autograme, žele se slikavati, žele i onda me vuku sa strane, pa ne znam, meni je to malo neugodno, ne znam. Čak one šta peru stakla na pumpnim stanicama neće naplate, neće uzmu. Ja, uzmite ljudi moje kune, mislim. I tako, stvarno ima svašta. Zanimljivo je izaći van i čim dozna, evo neko iz Klape Sveti Florijan bome, ugodan je osjećaj. Jel dođu lako do broja? Vrlo lako. Čak iznenađujuće. Šta supruga kaže na obožavateljici? Ništa, otišlo ono na ljetovanje mjesec dana. Iako u Klapi nema ni jednog škveranina, vatrogasci su se za potrebe spota sjajno snašli u zavarivanju. Među 9 kršnih momaka svojim vokalom ušuljala se i plavokosa ljepotica. Drže me kakav vode na dlanu. Kako si se snašla ti među njima? Pa snašla sam se brzo. Oni su takvi ljudi, morate ih voliti. Nema uopće govora o tome. Svoje obol u pjesmi dao i naš poznati glumac Ante Čedo Martinić, koji iza sebe ima već nekoliko festivalskih nastupa, no kako kaže, ne namjerava započeti pjevačku karijeru u 50. Ja sam naime kao dijete negdje maštao o tome da budem pjevač. Bog je htio da budem glumac, vjerojatno on zna bolje što je za mene bolje, gdje sam bolji, ali je ta skrivena želja od djetinjstva uvijek finja u čovjeku. Pred vatrogasnom klapom je radni kolovoz. Rokovnik im je popunjen nastupima, a nakon trijumfa na festivalu koji im je dao vjetar u leđa, ova glazbena atrakcija najavljuje još žešće pjesme. Kako ću joj reći da varim, na ukusu i tokari.